Prije nego krenemo na ovo, ovaj nagovor, ovo razmišljanje o odgoju, i to kršćanskom odgoju, pročitao bih jedan odlomak iz Evanđelja, jer ne bih ovdje htio govoriti nešto u svoje osobno ime. Nama svećenicima je zadaća prenijeti Božju poruku i naravno onda i poruku ovoj tematici koju ovdje imamo. Ovaj odlomak je iz Lukina Evanđelja, dobro poznat, onaj Isusov bijeg u Jeruzalemu kad je pobjegao, to jest udaljio se od Josipa i Marije koji su se vraćali nazad u Galileju, on je ostao u Jeruzalemu. Ovako glasi. Njegovi su roditelji svake godine o blagdanu Paske išli u Jeruzalem. Kad mu bijaše 12 godina, uziđoše po običaju blagdanskom. Kad su minuli ti dani, vraćahu se oni, a dječak Isus ostao u Jeruzalemu, a da nisu znali njegovi roditelji. Uvjereni da je među suputnicima, odoše dan hoda, onda ga stanu tražiti među rodbinom i znancima. I kad ga ne nađu, vrate se u Jeruzalem tražeći ga. Nakon tri dana nađoše ga u hramu gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. Svi koji ga slušahu bijahu zaneseni razumnošću i odgovorima njegovim. Kad ga ugledaše, zapanjiše se, a majka mu njegova reče. Sinko, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj i ja žalosni smo te tražili. A on im reče, zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega? Oni ne razumješe riječi koju im reče. I siđe s njima, dođe u Nazaret i biješa im poslušan, a majka njegova brižno čuvala sve ove uspomene u svome srcu. A Isus napredovaše u mudrosti, dobi i milosti kod Boga i ljudi. Evo, toliko za uvod, ovom ćemo još kasnije, na ovaj tekst ćemo se vratiti, no naravno čuli ste da je tema odgoj. Odgoj, to kršćanski odgoj u suvremenom društvu. Nadam se da nitko od vas nema predrasudu u odnosu prema meni, da bi netko rekao, što će nama ovaj govoriti o odgoju, on nema djece, nema žene, nema nikoga da bi mogao govoriti o odgoju, ne zna on što je to. S jedne strane, istina, nema možda taj, to iskustvo, no ja sam sam bio odgajan. I višestruko i dugotrajno i od obitelji sjemeništa bogoslovije, pa mogu reći da se i dan danas odgaja. Pogotovo mogu reći da ovdje, da tema nije kršćanski odgoj. Onda biste možda s pravom mogli reći što će nam ovaj govoriti i ne bi se ja tu ni pojavio, jer ne bih pretendirao mnogo toga reći, osim nešto malo možda naučiti nešto, pa onda vam doći s nekim naučenim znanjem, pa onda vam istresti ovdje i pokazati kako sam ja pametan. Ali to mi nije cilj. Cilj mi je doista govoriti o kršćanskom odgoju. A o tom može govoriti onaj tko ima iskustvo kršćanskog života, iskustvo Boga. Te može, kako rekoh, osjetiti pred Bogom da trajno treba rasti, biti dijete i vjerujem da u tom, ne vjerujem, nego to vam mogu reći, da se trudim koliko uspijevam, to će mi Gospod jednom kazati. Ali trudim se i svjestan toga koliko mi, mali ljudi, pred Bogom trajno rastemo. I trebamo biti uvijek njegova djeca i dati se odgajati. Odgoj nikada nije završen proces. Te stoga imam pravo razmišljati zajedno s vama o kršćanskom odgoju koje možda vi ex profeso trebate davati u svojim obiteljima. Ja to nemam, ali imam potrebu davati odgoj u kršćanskoj zajednici, tamo gdje propovjedam, gdje susrećem ljude, gdje ispovjedam, gdje se s njima nalazim u zajedništvu. Imam potrebu odgojno djelovati kao svećenik koji ga je Bog ovlastio da nešto malo kaže o vjeri. I zato je ova tema kršćanski odgoj. Ne bilo kakav, nego kršćanski odgoj. Pogotovo što danas u društvu, možda biste se iznenadili kad biste išli malo pogledati što to ljudi smatraju odgojem. Ljudi koji, recimo, ne vjeruju, zanemaruju crkvu i Boga. Ili da uzmete, eventualno, razne priručnike, udžbenike, enciklopedije, pa da vidite što vam kaže pod riječju odgoj. I
Iznenadili biste se koliko je to blijedo, koliko to ništa ne kaže, koliko ostaje sve otvoreno u nekom zrakopraznom prostoru u oblacima. Ja vam samo mogu, evo možda neke dvije, tri stvarčice pročitati da vidite da ja to ne izmišljam. Recimo, odgoj je svjesno djelovanje na mlado biće u nastojanju da stekne osobine, navike prikladne u društvu. Što su to osobine, navike prikladne u društvu? To vam može značiti, danas je to nešto, danas imate jedan trend, sutra drugi, preko sutra treći. Danas društvu treba ovakvih profila, sutra onakvih. Pa je li baš to čovjek baš takav da ništa solidno i sigurno i postojano glede odgoja ne možete reći? Ima ovdje recimo odgoj, uključuje iskustva u kojima se razvija inteligencija, stječe spoznaja, jača karakter. I na razini načelno gledano stoji, općenito rečeno. Ali da uđete razgovarati s bilo kime o nekom sadržaju, o nekoj vrijednosti, a što je to što razvija inteligenciju, što utječe na spoznaju i što jača karakter? Vidjeli biste kako bismo se brzo razišli sa bilo kojim sugovornikom u društvu. Možda je dovoljno da bacite pogled na društvene mreže gdje ljudi raspravljaju, pa da vidite onda kako oko najosnovnijih stvari nemate uopće nikakvog zajedničkog ni snalaženja. Te tako isto vezano uz odgoj. Definicije koje su tako široke i uopćene govore čime bi netko trebao jačati karakter svoga djeteta. Sadržajno. Djelovati na dijete da je jača karakter. Da li je to trening, da li je to šport, da li je to nekakav drugi model koji imate među estradnim osobama, da li je to, ne znam, nijakoja aktivnost. Nigdje vam nije jasno rečeno koja bi to bila aktivnost. I zato je to problematično i sporno, jer nam društvo u stvari daje nešto prilično široko i uopćeno da iz toga može svatko za sebe izvući što hoće. Može netko reći, ja želim da moje dijete bude brzo kao leopard, pa ga odvede u zoološki vrtić i ne trči pred leopardom. Stječe neke karakteristike, osobine. Ali je li to ono stvarno odgojene osobe gdje se odgaja prava osobnost, odgaja se čovještvo, odgaja se život? To je stvarno pitanje. Zato, kako rekoh, ovakvih definicija možete naći po udžbenicima, međutim, to je nedovoljno da bi se, i zato govor općeniti o odgoju je toliko promašen. Zato naglasak i fokus onoga što želim večeras govoriti ovdje jest kršćanski odgoj. Jest ono što roditelj mora kao odgovorna osoba pred Bogom dati svome djetetu. A tiče se vrednota koje su o Bogu koji nam se objavio tako jasno i temeljito definirane. Istinske vrijednosti, što je to krepost, što je to istina, što je to ljubav, što je to pravednost, što je to dobrota, to je tako Bog sve nama lijepo objavio, definirao, da mi ne bismo imali dvojbe. Jer danas i o najosnovnijim stvarima života već imamo dvojbu. Pođete razgovarati o obitelji, pa se iznenadite kako ljudi to tako fluidno shvaćaju. Pa može biti obitelj, zašto mora biti muško i žensko, može biti drugačije, može biti koje šta drugo. Može biti do onoga danas da imate da ljudi vam već kućne ljubimce ubrajaju članove svojih obitelji. I to doživih u blagoslovu obitelji. Kad netko kaže, a imamo i peseka, gore sam nekad bio u Zagrebu, gore pomaga za to, i to sam doživio. Da se pitamo sad kako razumijevati život ako da nam nije Boga koji nam je doista dao svaku pomoć i poticaj, da stvarno razumijemo one ispravne vrijednosti, ispravne principe i kriterije prema kojima se trebamo u odgoju ravnati. Nažalost, danas svi pomalo bolujemo od jedne velike mane. Mnogi roditelji od toga boluju i, kažem, s time se susrećem poslije kroz problematiku, kroz župu, kroz razne dimenzije i razgovora, ispovjedi, svega. Danas roditelj prvo što odbaci kad odgaja svoje dijete jest vjerski odgoj, kršćanski odgoj. To pomalo stavi po strani.
Pa i koliko mi se puta dogodilo, ljudi onda ispričavaju svoju djecu. Znate, veća, ma moj sin, ma super uči, sve genijalno. Znate, ono, ma ne ide na misu, ali dobro, to je ono kao, to nije ništa. Kad bismo samo znali što je tu krupnoga rečeno i koliko smo time potpisali sebi i njemu smrtnu presudu i time potpisali da ne znamo što je život i potpisali neuspjeh u odgoju. I onda ne bismo tako olako to doživljavali i shvaćali. Nažalost, kažem, prvo što roditelj otpiše, svom djetetu tolerira sve, pusti mu da, ono, da raste, da se razvija, tjera ga da uči, da trenira, ne bi li se dokazalo, pokazalo, uspjelo u životu. A onda ovo prvo napusti, bojno polje koje roditelj napusti, prvo jest ovo vjersko. Ma, nisam kao vjerski fanatik, što ću ga sada ja tjerati? Pa za svake nedjelju bude na misi. To je fanatizam. Onda malo pomalo, prst po prst, onda ode ruka, šaka pa cijela ruka i onda kasnije dođe roditelj do toga da ne može držati pod kontrolom svoje dijete. I onda se tješi, ma znate, veličasti, uspješan, super, polaže, možda kasnije dobije neki dobar posao. To Bogu ništa ne znači. Pred vječnim životom to ništa ne znači. Može biti ne znam koji genijalac, može biti ne znam koji profesionalac. Ne pada Bog na takve fore. Bog se samo nas pita, a dobro, a je li on vjeruje? Je li on ljubi kako sam ja naučio ljubiti? Je li on živi po kršćanskom zakonu? Je li on živi jer osjeća što je to moj zakon Boga živoga? Je li zna što je vrijednost, što je krepost? To nas Bog pita. Jednom ćemo njemu za to odgovarati. I zato, rekoh, nažalost, ovo prvo što odbacimo jest ovo vjersko. Misleći kako to je tek neka formula, nešto usputno, nešto što je bilo za neka stara vremena, danas se može bez toga i naravno može se živjeti bez toga. Ali ne može se doći u vječnost bez toga. Može na zemlji, možete kako hoćete i bez toga živjeti bez daljnjega. I možete i bez te odgovornosti i ne odgojiti svoje dijete vjerski, misleći tomu baš tako i ne treba to nešto tamo nekakvi svećenici, ne znam tko pretjeruje, pa nećemo sada biti fanatici, ali bez toga doista se može živjeti. Ali kako? I kako doći? Punim životom doći do spasenja, do spoznaje samoga sebe, do toga da spoznamo tko smo mi i što smo mi kao takvi. To se ne može bez Boga, bez zajedništva i života s njime. I naravno, to je temeljna zadaća svakog roditelja. Nije temeljna zadaća svakog roditelja da svom djetetu omogući da se školuje. To treba. Isus kaže, ne treba to zanemariti. Ali temeljna zadaća roditelja jest vjerski i čudoredni odgoj svoga djeteta. Da sve drugo napravi, kupi što treba, ako ne da ne kažem diplomu, ne bi trebalo kovat, nego da kupi sve što može kupiti u ovom sustavu, a da ga nije odgojilo za krepost, za Boga, za onu čvrstoću vjerničkog karaktera, da ono zna da mora biti najprije Božje dijete i Božji svjedok i da treba živjeti po Bogu, kasnije drugo sasvim sporedno u kojoj funkciji, to će dijete znati živjeti. Ako toga nema, onda doista se zakaže i rezultat onoga što može netko sebe tješiti da je dobro odgojio dijete. Ja sam susreo takvih koji mi se busali, kako ne ja odgojio dijete, nikad s njim u crkvu nije otišao. Kako ga odgojio? Kaže, pa ja sam njega naučio da ne pije Coca-Cola. A dobro, Bogu hvala, ako je to za spasenje, stvarno onda svaka čast dižem ruke, nema što reći. Ako će se to dijete spasiti jer ga je otac naučio da ne pije Coca-Cola, a nikad se s njim nije pomolio, nikad u crkvu nije došao, nikad nije išao na ispovjed, nikad nije s njim zajedno razmišljao i pratio njegov rast, hod, odrastanje, život u vrednotama, u kreposti. E, ponosni otac, on je naučio svoje dijete da ne pije Coca-Colu i on je sve dao svom djetetu. Onda se čovjek zaprepasti, prenerazi što ljudi smatraju odgojem i gdje onda odgurnu od sebe odgovornost, to je u stvari odgurivanje odgovornosti, kad netko smatra da je sve učinio time što je naučio svoje dijete da izbjegava Coca-Cola. Dakle, ovdje dolazimo do toga da prvo što u
roditelj u svom kršćanskom životu što odbaci, zanemari, ono, nažalost, ono vjerničko. Čuli smo odlomku koji sam ovdje pročitao, a tiče se Marije i Josipa. Njegovi su roditelji svake godine o blagdanu Paske išli u Jeruzalem. Da ne kažemo, nemamo mi sada kompletan izvještaj o tom kako su Marija i Josip živjeli u obitelji i kako su onda kao roditelji Isusu također ostavili svjedočanstvo ljudskog života. Svake godine išli o blagdanu Paske u Jeruzalem. Sigurno su ti ljudi onda i molili, doma čitali psalme, pjevali i učili Isusa da i on sam kao čovjek da se podvrgne tom procesu i na nje tako pazili i izvršavali taj utjecaj. Oni postaju primjer što je primarna zadaća. Normalno da je Marija Isusa i hranila i sve što je trebalo odjevala, uzimala mu, plela, tkala, šila, već što je morala da se i obuče. Ali primarno, njihovo primarno što je bilo, bilo je to da Isusu pokažu svjedočanstvo vjere. Da oni budu kako treba, jer on je kao čovjek upijao od njih dvoje ono što je sam trebao kasnije činiti. Naravno, onda se ovdje kasnije Isus pokaže što je trebao činiti i vidimo u ovom malom sukobu koji se dogodio kad Isus imao 12 godina, onda je išao preuzeti odgovornost za svoj život, da im pokaže da on već sada kao odrastao preuzima odgovornost i pokazuje njima da je odrastao do mjere odgovornosti. I on to pokazuje njima na ovaj način, kako smo čuli, ostaje u hramu, oni su ga tražili, pa im on to pokazao. Danas isto tako, jedan veliki problem koji ima naše društvo i kada je pitanje odgoja, onda je to problem na koji način na dijete prenijeti odgovornost. I to ne bilo kakvu, ne samo nekakvu športsku, školsku, nego pravu odgovornost života. Nažalost, danas se dogodi, ja sam, kažem, ono, u životu imao takvih ono, situacija da vam dođu roditelji pa se žale, sjećam se dok sam bio u Italiji, pa netko vam se žali, dođe roditelj, sad nisam mnogo poznavao, isto ovako nekakva rešetka bude, ne vidim ja ljude iza toga, pa se žali, znate, večasni, pa onda Italijani kažu za ono, ragazzo, kažu to je ragazzo, to je nekakav mladić, pa se žali, roditelj, sad ne vidim ja koliko godina ima osoba s druge strane. Pa ili mio ragazzo, pa ragazzo ima probleme, pa ovo, pa pije, pa potroši, pa puši, pa droga. I kako meni u glavu koliko taj ragazzo, i stvari su bila su u pitanju dva, tri ta ragazza, dva, tri mladića u obitelji, mislio sam to su ovako malo adolescenti svojih 17-18 godina, s njima uvijek ima problema. I onako pita koliko godina, 35-40 godina. Pa se ono, on ostaje i dalje, ili mio ragazzo, koji ne zna ništa u životu, koji nije radio, nije ništa, nego zna samo pokupiti svom roditelju, pokupiti malo mirovine, pokupiti iz kuće što može prodati da kupi sebi drogu. I onda se čovjek pita ovdje, zašto se to događa? Možda malo pritjeran, ali sam to doživio, ne izmišljam. Jer se događa danas u društvu da roditelj tako grčevito, on se to bori, on to radi, on ništa svom djetetu ne želi prepustiti nikakvu odgovornost. A dijete bude odgovorno za svoj život i da pokaže da nešto može. Uglavnom, problem ovog tetošenja koji postoji u obiteljima, gdje roditelj ga maksimalno pokušava zaštititi od svega mogućega u ovom svijetu. A dade mu samo da uči školu. Da ide u školu, a onda ni to ne može biti dobro jer to dijete se ne razvija zdravo. I normalno da ono nikad nije preuzelo na sebe odgovornost, jer uvijek je to bio roditelj. I upravo tako dođe do najvećih sukoba. Kad se dijete želi osamostaliti, roditelj ga želi grčevito zase, ga pokušava kupiti stanom, autom, ovim onim, i uvijek ga drži u toj situaciji da nikad to dijete nije odraslo da preuzme moralnu odgovornost za svoj život, za svoje čine, za svoju zrelost, da jedanput zna da nije samo napunio u osobnoj iskaznici dob zrelosti, nego da je postao zreo po svom izboru. A koliko je zreo, pokazao je Isus u ovom odlomku. Niste li znali da mi je biti u kući oca mojega?
Zrelo se ne mjeri ni osobnom iskaznicom, ni ne znam kojim drugim činima u životu. Može biti profesor, filozof. Ali zrelo se mjeri zrelošću vjere. Osjećajem za Boga. Koliko je dotični sposoban stati pred Boga, preuzeti odgovornost za svoje čine u cjelovitosti svoga života. Rekoh, najprije pobjegne roditeljima ta dimenzija vjerskog odgoja i normalno to se pokaže onda gdje imate ljude koji nisu kadri preuzeti odgovornost za svoj život, onu moralnu odgovornost. Jer nikad im to nije ni roditelj ni pokušao dati. U potrebi da ga zaštiti, ma ja sam se mučio, pa moje dijete neće. I onda moje dijete neće, ali ako se dijete ne muči, ako se ako mu se ne povjeri odgovornost i breme života koje ga razvija, ono se doista nikada ne može razviti u kvalitetnu osobu. I kako rekoh, najčešće tu izmakne ova dimenzija vjere. I to je lakmus papir. Ako želite vidjeti koliko vam je dijete zrelo, onda se to mjeri tom zrelošću duhovnog života. Ne ambicijom, ne športskim uspjehom, ne školskim uspjehom, mjeri se osobnim stavom pred Bogom. I sve drugo onda u životu može stati, onda će osoba koja je zrela pred Bogom, ona lako sva ova područja koja su dužno i potrebna u životu, da netko ima ovo ili ono neki hobi, ili da pogotovo da svoju zadaću odrađuje kako treba, onda će moći snagom Boga prihvatiti i moći ići naprijed. Zato Isus nam ovdje pokazuje da postoji odgovornost koju treba usklađivati. Odgovornost nije samo za onaj zemaljski život, ni sa strane roditelja, a niti sa strane djece. Isus Mariji i Josipu odgovara: niste li znali da mi je biti u kući oca mojega? Gdje pokazuje zrelost, a zrelost mjeri time da pokaže da je svjestan Boga. I bez daljnjega im to pokazao i nakon toga nije bilo problema, kaže isto evanđelist, kaže vrati se s njima i bijaše im poslušan. On je imao problema, ali im je htio pokazati, navijestiti njima da znaju da on već svjestan postao svoga poslanja i svoje odgovornosti za ljude i na taj način je on onda pokazao i njima da je svjestan odgovornosti koju preuzima za svoj život i za živote onih oko sebe. Tko nije svjestan Boga, može samo oholo i bahato se ponašati u životu, gledati samo sebe i biti nemaran u odnosu na druge ljude, gledati samo sebe, svoj interes, probitak, zaradu, svoju bahatost, za nje postoji nitko, nego samo on za sebe. Onaj koji je svjestan Boga ima odgovornost pred Bogom, on ima odgovornost za svoje poslanje, ima odgovornost za ljude. I to je ono što Isus išao pokazati ovim odlomkom, istinski odgoj i prava zrelost pokazuje se na ovaj način. Znati da stojim pred Bogom. Niste li znali da mi je biti u kući oca mojega? I naravno, kad sveti Luka zaključuje ovaj odlomak, napisao je da je Isus bio njima poslušan i još zapisa jednu važnu rečenicu. Napredovaše u mudrosti, dobi i milosti kod Boga i ljudi. Time on pokazuje da u stvari pravi smisao odgojne inicijative, pravi smisao prema čemu roditelj treba težiti kad odgaja svoje dijete, jest da njegovo dijete raste u mudrosti, dobi i milosti. Dakle, da ne dogodi da to dob ide, a da roditelj zanemari njegov milosni život, da zanemari svoje dijete, da ga ne potiče, da ide na svetu misu, da se ispovjeda, da u stvari zajedno to se svjedoči u obitelji. Nije samo to da roditelj kaže, čuj, idi ti na misu, toga isto to bude, toliko slučajeva. Doživljavao sam to gore prije u Zagrebu, dok sam bio gore na faksu, pa jednoj župi pomagao. Roditelj pošalje dijete na misu i kasnije dođe autom po nju. Pa se onda čovjek pita, razumije li taj roditelj, dijete
pričesnik, to je malo dijete koje ima 10 godina, već nešto razumije i trudi se, ali kako ono može u životu i kasnije se razvijati do kraja, upiti pravu vrijednost, ako njega njegov roditelj pošalje i toliko je odgovoran da dođe autom po on. Da ne smatra potrebnim ići sa svojim djetetom, svojom obitelj, idemo kod zajedničkog oca. Idemo u dom Božji, kod onoga oca koji nas odgaja za istinski pravi život, prave vrijednosti i za vječnost nas odgaja. Zato roditelj koji ne skrbi da odgaja svoje dijete i u mudrosti i milosti, u dobi samo dijete raste, malo pa hrani, daje hrani, odjeva ga, to je rast u dobi, brine o njemu da mu kupi što mu treba, lako je za dob, ali roditelja koji istinski odgaja, treba ga odgajati, kako zapisa Sveti Luka, u mudrosti i u milosti. I to onda postaje prepoznatljivi odgoj i to u ostalom vam neće napraviti nitko u društvu. Ne znam jeste li ikada nešto pročitali ili vidjeli u društvu da netko je uopće govorio o tome da trebate djecu odgajati u milosti, u mudrosti, u ljubavi Božjoj. To vam neće niko nikada reći. Netko vam dijete školuje, uči da može kasnije ga upotrijebiti za ovu ili onu funkciju, za ovaj ili onaj posao. Ali odgojiti dijete prvotno je u milosti i u mudrosti Božjoj. Ako toga nema, rekao za ludu sve, onda je to samo pitanje nekakvih društvenih normi ili oportunizma društvenoga u koje onda tako odgojimo da, evo, da ne bude za zatvor, recimo tako. Ljudi se zadovolje time da toliko svom djetetu dalo pouke da ne završi u zatvor. Ali to nije cilj odgoja. Cilj odgoja je da dijete završi u vječnosti. Da dođe do života vječnoga. I to je ono u čemu se treba ispitivati. Jesam li ja svom djetetu dao temelj, dao poticaj i podlogu da dođe do života vječnoga? A normalno da nema potrebe da je toliko jednostavno živjeti da ne mora završiti u zatvor. Kada kaže, mnogi završe, ali hoću reći, toliko bi malo i zdravog razuma moglo biti dovoljno da netko prođe život i da izbjegne zatvor. Ali prava mudrost i milost pokazuje jesmo li se stvarno odgajali u Božjoj istini, u Božjoj kreposti, u Božjim vrednotama. E to onda postaje odgoj koji nam daje otvorena vrata života vječnoga. Nadalje, odgojiti dijete znači otvoriti mu ili skrenuti pozornost na svijest o njegovu pozivu. Ne znam koliko svatko od nas i razmišlja. Najčešće mislimo da poziv ima nekakav svećenik, neka časna sestra, netko sa strane. Međutim, zaboravljamo da mi odgovornost poziva pred Bogom svi nosimo. Svaki vjernik nosi odgovornost poziva kršćanskoga pred Bogom. Roditelji nosi odgovornost roditeljskog poziva pred Bogom. Nije isto biti roditelj koji vjeruje u Boga i onaj koji ne vjeruje. To nije ista stvar. I zato ovdje Isus je pokazao svijest da ima osjećaj za poziv. Zna zašto je na svijetu i zna što mu je Bog namijenio, što je njegova prvotna zadaća. Danas se ovo prilično poremetilo. Danas u stvari roditelj misli da je prvotna zadaća da njegovo dijete, ne znam, bude u nekom zanimanju koje je kasnije dobro plaćeno, tipo uspješni sportaš, predsjednik države, nebitno što je mogao biti. No, nije to to. Temeljni poziv, razumjeti da poziv je onaj poziv koji imamo pred Bogom, a koji se tiče našeg spasenja. Ako ne znamo to koji nam je poziv, ne znamo onda kako se postaviti. Ako roditelj ne zna da mu je to zadaća da odgaja svoje dijete za spasenje, onda ga ne zna ni odgajati. I zato je bitna, vrlo bitna kršćanska pouka i kršćanski život u obiteljima. Jer tu pokazujemo da mi znamo, nismo mi ovdje beskućnici, lutalice, propalice u ovom svijetu. Mi smo djeca Božja koja znamo da idemo prema vječnom životu. I roditelj koji ljubi svoje dijete ne može mu ovo previdjeti.
ne samo previdjeti, nego ne može mu ne biti prioritet upravo ova dimenzija. Odgojiti svoje dijete za život vječni, kako je ovdje pokazao Gospodin, meni je biti u kući oca mojega. Zato je to nešto što je doista jako bitno, što se danas dosta previđa. Obitelj, to nije samo neka profesija. Biti kršćanin nije profesija. Biti otac, majka, roditelj, dijete, to nije profesija, to je poziv. Pred Bogom poziv i zato nas Gospodin poziva da se u tom pozivu svi skupa izgrađujemo i da držimo i da uspostavljamo pravo zajedništvo s njime koji je naš otac, kako bismo mogli jednim drugima biti istinski odgojitelji, biti poticaj, biti snaga i hrana za onaj kvalitetan duhovni život. Zato kad promatramo iz ove perspektive, onda moramo doista vidjeti koliko je važno odgajati se, ali ne za bilo što, nego prihvaćati vjerski odgoj, kršćanski odgoj. To je temelj svakoga odgoja. Bez ovog odgoja nema istinske, cjelovite, zrele osobe. Iz toga valja odbaciti također jedan stereotip koji među nama vlada. Počesto mislimo da vjerski odgoj, ma to je ono što nas uči župnik u crkvi, vjeroučitelj u školi. Nije to to. Vjerski odgoj se uči u obitelji. A u školi vjeroučitelj u župi župnik samo nadograđuje. Temeljno poslanje odgojitelja imaju roditelji. Nitko od nas ostalo nema ni pravo odgajati vašu djecu bez vašega pristanka. Pa da je najsvetiji ovaj odgoj koji mi u crkvi dajemo, jest to ista svet, ja naj nemam pravo. Dok mi vi kao roditelji svojim pristankom ne date, u redu vjerečasni, mi smo vjernici, nama je stalo do vjerskog odgoja, mi svoje dijete odgajamo vjerski i želimo da i vi u tom sudjelujete. Onda to mi možemo činiti s dužnim pravom, pa rekao bih onda i s velikim zadovoljstvom. Kad osjetimo da roditelji to od nas traže, da nisu roditelji samo nekakav pasivni mehanizam, pa mi njih prisiljavamo da oni nama dovedu djecu da ih odgajamo. Što će mogu ja i bez toga. Ali mi je zadovoljstvo upotrijebiti sve svoje potencijale, vjere, blaga Božijega koje nam Bog daje, da možemo onda uspjeti u ovom zajedno. Da možete vi očekivati od mene i meni reći velečasni, očekujem od vas. Onda je to blagoslov. Onda je to istinski smisao našeg međusobnog odgoja u vjeri. Zato župnik ili neki vjeroučitelj može biti samo suradnik roditelja. A to znači da je roditelj prvi odgajatelj vjere u svojoj obitelji i to bi morao na konkretan način onda i pokazati i morao bi se na konkretan način truditi u svom životu da doista to bude stil života. Da on živi vjernički i da svom djetetu prenosi baš ono pravo iskustvo svoje vjere, pokazuje primjerom i živi vjeru u svojoj obitelji i onda polako širi vrata svoje obitelji dok mu ne postane i župa obitelj u kojoj se događa ovaj cjeloviti odgoj pred živim Bogom koji nas na to poziva. Zato odgoj u vjeri nije samo čuvanje nekih tradicija. Nije to. Bogu hvala da imamo i vjerske tradicije u obiteljima. Ali nije dovoljno samo nakititi bor za Božić, upaliti par svijeća i da je to odgoj. Tu sve skupa može biti i treba, ali stvarni odgoj jest zajedništvo, odnos sa živim Bogom. Koliko ja uspostavljam zajedništvo s Bogom, toliko se dajem odgajati. I koliko Boga upijam i s njim živim, toliko mogu njega prenijeti u svoju obitelj. Jer odgoj nije samo ja ide natira svoje dijete da nauči par principa, da nauči par nekakvih formula, da nauči par običaja. Odgoj je da mu prenesem snagu živoga Boga, da mu prenesem Božju ljubav koju njegujem za njega. I da ga učim da u toj ljubavi živi i da doživljava Boga kao živo biće, živog oca. Živoga Boga koji nam nije dao samo nekakve zakone, formule, pa evo sad mi nabubali par zakona, par odredbi i onda mi smo sada u redu.
Naprotiv, odgoj mora biti živa stvarnost. Doista živa pred Bogom, a onda kad je ona postala živa moja pred Bogom, onda mi je jasno da ja ne želim bez tog života i ne mogu ne prenositi taj život u svoju obitelj. Ne bih vas htio zamarati, no još ću možda samo nekoliko ovako detalja reći danas u društvu što se događa i koje su opasnosti današnjeg života, pa eventualno možemo ostaviti nekako ako bude potreba za možda koje pitanje, radije nego da baš ja iscrpno samo ja govorim, pa da ne znam jesam li dotakao vaša srca, jesam pogodio bit onoga što i vas možda muči, zanima i što želite sebi pojasniti. Nekoliko ima u današnjem svijetu rizičnih ili krivih odgojnih teorija, tako ja sebi to nazvao, da su to krive ili rizične teorije. Jedna od tih teorija, to je teorija drugih. Ova teorija polazi od izreke, a tako čine svi. Svi kupuju ovo pa ću i ja, svi ono pa ću i ja, svi idu ovdje pa ću i ja, svi ne znam, gledaju na televiziji ovo pa moram i ja. U stvari su to prejeftine izlike, kad netko ne želi preuzeti stvar u svoje ruke i znati, ne, u ovoj obitelji ja odgajam. Ja odgajam. Ne odgaja me susjed, ne odgaja televizor, ne odgaja mentalitet svijeta. Ja odgajam, nema teorije drugih. I onda se događa da dijete to iskorištava u teoriju drugih. Ono zna, a zna, svi u razredu imaju to i to. Neke, pa moram ja imati takve patike. Onda se to događa da se živi po teoriji drugih, zašto bi samo moje dijete zaostajalo, imaju to svi, onda se potom ravnamo, a u stvari to samo pokazuje da smo mi neupućeni ili pomalo neodgovorni, nemarni. Da nismo odlučili preuzeti u mojoj obitelji, ne odgaja moj susjed, ni njegova djeca, ne znam tko, u mojoj obitelji odgajam ja. I kako rekoh, u vašoj obitelji ne odgaja ni učitelj, dok mu ne date ovlasti, ni župnik, ni vjeroučitelj. I zato je važno da bude ova svijest. U mojoj obitelji ne odgaja me netko drugi, moje dijete, nego ja. I to je onda doista važno. Druga pogubna teorija, ja je nazvao teorija idiličnog života. Ono što u braku se naziva teorija medenoga mjeseca, traje mjesec dana koji toliko. Ali u obitelji, među djecom, teorija idiličnog života. Danas se život promatra kao idila, sve to tako divno, krasno, lijepo, nigdje nikoga ne opterećujemo nekim teškim temama, pa niti odgovornošću. Što bismo i govorili o Bogu i Božjem zakonu, zašto nekakve zabrane postavljati u životu, to ne treba. Pa evo, idemo nekom drugom pozitivnom stranom i linijom i tako mislimo, život je tako bezbolan, tako ono linearan, da se ne moramo uopće mi misliti, sve ide samo od sebe. Na tragove teorije, jednom zgodom, to u Zagrebu dok sam bio na župi, na dušni dan, nedjelja je bila, bila je misa za djecu, 9 sati, prva misa, i onako uvijek nekakvi započeo razgovorom, pitam djecu, danas dušni dan, je li netko od vas ikada bio na sprovodu? Odgovor, nisam dobio, nitko. Sve iz neke potrebe, pa zaštitit ćemo djecu od ne znam čega, kao da neće sutra oni doći u situaciju da dožive smrt ovoga ili onoga rođaka, roditelja, bake najprije, ali to, sve to skrivamo kao da toga u životu nema, da je zaštitimo dijete. I to je ta teorija idiličnog života koja može biti pogubna, pa ljudi onda ne polaze od stvarnosti. Zavaravaju sebe i svoju djecu nečim što nije tako. Dio našeg života jest i napor, i križ, i patnja, i bolest, i smrt. Ne znamo kako komu bude to u životu, ali to je dio naše stvarnosti. Ne treba bježati od toga, pa onda zavaravati sebe i svoje djeci, onda stavljati masku na oči da ne vidi ništa, da ne vidi stvarnost života i da se ne odgaja u cjelovitoj stvarnosti života. Još jedna od ovih koje ja nazvah tako rizičnih teorija, to je teorija bez prakse. Roditelj koji sam ne prakticira vjeru, nije dobar odgojitelj, jer nije doživio svoga oca, svoga Boga koji njega odgaja. I može možda svoje dijete samo tjerati da nešto nauči, da se podvrgne nekim pravilima, uglavnom to bude
Ma bude ono kao, ja sam svoj djeci dao sakramente, sad sam ja mira. Natiraju djecu da prime pričest, krizmu, a onda dalje. I tako njima nije bilo važno. Evo, to je ta teorija bez prakse. I na posljedku bih rekao još tako isto tako jedna teorija koju bi sam ja se za sebe nazvao ako neusklađeni kriteriji. Kada roditelji u braku nemaju usklađene odgojne kriterije, to je vrlo česta pojava. Jer uvijek netko nešto kompenzira odnosno na djecu. Možda češće bude tako da majka bude ono, zahtjevnija, recimo, da odgaja, ona zahtjevnija, ima nekakve zahtjeve. Otac kojega počesto ne bude, dobar dio dana, pa ni večeri, pa ima više posla vanjskoga, pa je manje prisutan, onda on to kompenzira bez dogovora sa svojom suprugom novcem. Onda on kupuje dijete, onda on, evo, on će kupiti ovo, on će davati posebna dopuštenja, onda nešto vas dijete pita, želi izići vani, pa onda ne možete se uskladiti do koje dobi i kako i kada. I onda normalno netko da pere svoju savjest jer nije sa svojim djetetom, jer ne prati kako mu je u školi, ne prati ide li u crkvu, ne prati moli li se Bogu, onda kompenzira na ovaj način i normalno to dođe do velikih raskoraka. A dijete to vrlo brzo snimi. Vidi da je tata benevolentniji, dobrohotniji, onda normalno kad nešto treba, onda tata, možeš li mi to, mamu izbjegava. Jer zna da bi mama imala nešto konkretnije i sadržajnije i možda drugačiju metodu. I svoje dijete će nagraditi kad zasluži nagradu, ali ne na način da sada moramo sebe iskupljivati na taj način. Evo i to su na teorija neusklađenih kriterija gdje mnogo onda potom dođe do da trpi bračni odnos. A šteta da roditelji se nisu, muž i žena, da se nisu uskladili oko odgoja vlastite djece, oko onog zajedničkog kriterija, da ne može dijete izbjegavati mamu i tati ili obrnuto. Nego da njih dvoje budu doista u odgoju usklađeni i to je njihova jednostavna zadaća. To smo vidjeli čak u ovom odlomku iz Evanđelja. Marija, koja je rodila Isusa, ona mu je majka, rodila Božijeg sina, ali koliko daje poštovanje Josipu. Sinko, otac tvoj, njega stavlja na prvo mjesto i ja, žalosni smo te tražili. Oni su se oboje bili žalostili kad su ostali bez Isusa. I kaže, bijaše im poslušan. Nije to bilo da je bio poslušan mami, jer to mu je ono, mama, a Josip je tako poči, pa njemu neće. Njega može ignorirati, nego bijaše im poslušan. Evo, toliko doista bi bilo onako s moje strane što smatram važnim u današnjem svijetu, koji je inače tako postavljen da vam može, ako ne vodite dovoljno računa, niste pozorni na svoju djecu i niste pozorni na svoju odgovornost i svoj poziv, da je to vaša temeljna zadaća. Ne posao, ne neka zarada, ne znam koji sada ambicija, što sve radite ili trebate, nego to. I onda iz ove perspektive može ići borba i unutar društva gdje znate da se borite za odgoj svoje djece, za vječno spasenje svoje i njihovo. Ne samo za neki probitak, neko laktašenje u društvu, nego doista da to postaje borba za ono vječnu dobrobit, vječno spasenje. Zato bih nekoliko savjeta za sam kraj, nekoliko odgojnih sredstava koja bih želio istaknuti. Odgojno sredstvo nije sažaljenje. Često mi, pa mali je, pa što ću ga mučiti, pa ovako, pa onako, pa ne bi, pa onda se dogodi, pa onda kad malo odraste, pa onda izlazi kasno večer, a kako ću ga sad dizati na mislu, do kasno je bio vani. I onda tu već je teorija sažaljevanja i gotovo, tu više odgoja nema. Nego, ispravno je prikladno opteretiti dijete sukladno njegovoj dobi. Ono što sam rekao, davati im odgovornost, prikladno opterećenje sukladno njegovoj dobi i o tome voditi brigu. Ima jedna latinska izreka koja kaže sub onere palma crescit. Iza te izreke stoji kao neka praksa da kad se posadi mladu palmu, njoj se u krošnju stavi jedna vreća pijeska. I kaže, tada raste brže, raste više i uspravnije.
Danas, nažalost, evo, to se događa da mi to sve moguće terete koje možemo skloniti, sklonimo, a to nije prikladan način. To je ono što Isus rekao, treba uzeti svoj križ. Roditelj treba znati kojim križem opteretiti svoje dijete i da doista to bude križ koji ga neće slomiti, nego će ga izgrađivati da bude čvršći, solidniji, jači, odgojeniji i karakterniji. Potom, duhovni život, vrlo važna stvar. Kažu jedna zgoda o kralju Louisu Francuskom, koji je bio veliki kralj, sveti, on bio sveti Louis, vodio je kraljevstvo, a svaki dan je nalazio 2 sata za molitvu. Pa ga pitali kako može pronaći toliko vremena za duhovni život kad ga ima toliko poslova državničkih. A on je odgovorio, upravo jer me čeka mnogo posla i velika odgovornost, moram pronaći vremena za molitvu i duhovni život. Roditelj odgaja svojim duhovnim životom. Skrbeći o sebi, skrbite o svom djetetu, jer ono upija vas, ono upija vašu dušu. Upija je ono što ne kažete, da ne kaže ono što govorite, što činite. I ono što ne kažete, ono upija vašu ljubav ako ste puni ljubavi. Ako ste pred Bogom primali ljubav, ono upija to što vi u srcu imate. Potrebna je potom pedagogija vjere. Nisu vam dovoljni za odgoj ovi kriteriji koji imamo danas u svijetu gdje postoji tih linija i telefona gdje ne smijete nikome ništa reći i gdje se čak i roditelj sam krivo čak postavlja i u sustavu gdje je spreman danas roditelj najprije optužiti, ne znam, nekog učitelja za ovo, za ono ili doći agresivno napasti. U nas, koliko ja pamtim, bio dobilo doba komunizma, ako smo dobili šibe u školi. Nebitno što je učitelj bio komunista. Kad sam došao doma, onda sam dobio i od matere. A onda se išlo vidjeti što je. Jer to je bio pristup koji ne želi zaštićivati, jer zna, radi se o životu vječnome. Ako dijete shvati da roditelj ga u svemu štiti, on će to kasnije zlorabiti. Ako shvati da mu roditelj želi dobro i neće ga štititi od života i nema ni potrebe, onda će znati da za ovo je potrebna pedagogija vjere. To nije samo bon ton, to nije samo socijalno ponašanje. Nego pedagogija vjere je svijest, ja svoje dijete vodim prema nekom cilju. Za nas vjernike taj cilj je spasen. To je pravo odgojno sredstvo. U tom odgojnom sredstvu ili lepezi imate od onoga što se kaže pučki da je šiba izrasla u raju, ali to ne znači da mora biti fizičko maltretiranje, ali znati da se poštuje riječ roditelja. Nažalost, evo jedan primjer iz moje svećeničke prakse na župi, kada dođe roditelj da kaže da ga njegov, ne mogu to niti ispričati. Sin od 20 godina, kad uzme majku za vrat, na zid je uvati. Mene je strah to ispričati. Da mu je 3 metra, 4, da je moj, ne bi prenoćio tu. Ali, nažalost, to ide tako tim popuštanjem, nikad nije bilo onih pravih smjernica i svijesti. Ja svoj dijete moram biti realan prema njemu, moram ga usmjeravati, ne smijem popuštati, treba ga onda i ako treba i ukoriti, ako treba znati usmjeravati njegov hod, davati im odgovornost. I kad mi to žena ispriča, kaže, sve ću vam reći nešto, gospod, ne zna vas. Ali ja ću vam sad reći što se dogodilo. Vi ste svoje dijete odgajali, oko njega se trudili, mučili, prali, čistili, kupovali i sve. Je. Eto, to je zato. Nikad mu niste rekli, sine, počisti svoju sobu. Sine, operi za sebe, počisti, pospremi. Sine, danas moraš oprati sude. Sve ste mu činili. Normalno da onda, kad vas kasnije uhvati za vrat, strah me to, evo, muka mi što moram, to su ekstremi, ne kažem da je to uvijek pravilo. Ali pođe od malih stvari. Od malih stvari to dođe. Roditelj koji nije upotrebio vjeru da prati svoje dijete, da kaže ja njemu moram odgovorno pristupiti i njega odgovorno odgojiti, prebaciti na težinu života, odgovornost, dati mu zadaće i zadaća vjere koja je vrlo važna nas. Svjetlo vjere vodi da vidimo što mu treba. I da tu ne damo sebi popusta, nego da ga odgajamo prema tome. I naravno, uz ovu pedagogiju vjere, rekoh, vrlo važni su modeli.
Danas u društvu imate hrpu modela za koje se mladi lijepe. Rekao, uglavnom to su oni poznati, lijevo, desno, športaši, pjevači, glumci i tako dalje. Roditelj mora biti model svome djetetu. Ako to nije, onda je napravio veliki propust. Pa evo, ja vam zahvaljujem na strpljenju i na slušanju ovih razmišljanja, mojih nagovora. Nadam se da vam je ovo moglo i nečem koristiti i doista vam želim da budete istinski kršćanski roditelji koji na kršćanski način odgajaju svoju djecu, jer time ćete imati najveće zadovoljstvo duše. Osjećaj da stvarno živite s Bogom, živi život, živu vjeru i da onda to što je živo u vama prenosite. Roditelj odgaja stvarno životom, a ne samo pravilima. Pa evo, neka vas u tome Gospodin potiče i nadahnjuje da budete pravi, odgovorni roditelji, da možete poput Marije i Josipa svjedočiti, biti vjerni, revni pred Bogom, tako ćete najbolje odgajati vlastitu djecu i dovoditi ih u život vječni.